Na zapadnom ulazu u rijeku, gdje jutro započinju uz miris mora, smjestila se Kantrida, jedna od najtraženijih lokacija za život na Kvarneru. U susjedstvu se nalaze škola za vaše najmlađe, bazeni na kojima generacije uživaju u sportu i rekreaciji, te stadion, simbol zajedništva i energije ovog kvarta. Upravo na ovom mjestu niknuo je novi projekt suvremene arhitekture. Stanovi osmišljeni da postanu vaš dom, vaša sigurna investicija i vaša poveznica s morem. Za prodaju izdvajamo 29 ekskluzivna stana koji su u završnoj fazi izgradnje, a izgledati će ovako od 80 do 135 metara kvadratnih, te se iz svakog stana pruža panoramski pogled na more. Ako upravo sada zamišljate sebe i svoj život ovdje, s nama tu misao možete pretvoriti u stvarnost. Prilika da živite na Kantridi sada je pred vama.